Na dan atentata Stjepana Radića su upozorili na moguću opasnost. Radić je mirno odgovorio. Ili ću iz tog grova izaći kao pobjeditelj, ili će me iz njega mrtvog iznijeti u hrvatski narod. Nedugo iza toga velikosrpski hegemonisti izveli su svoj zločinački naum. Puniša Račić ubio je dvojicu, a ranio trojicu hrvatskih zastupnika, među kojima i vođu HSS-a, u narodu omiljena Stjepana Radića. Nakon laganog zdravstvenog poboljšanja, Radić se vratio u Zagreb gdje je 8. kolovoza 1928. umro od posljedica ranjavanja u Beogradskoj skupštini. Ti dramatični događaji izazvali su žestoke prosvjede u Hrvatskoj u kojima je bilo mrtvih i ranjenih. U otporu velikosrpskom nasilničkom režimu ujedinile su se sve hrvatske političke struje i svi slojevi naroda. Bunt je narastao do takvih razmjera da ga je moralo smirivati vodstvo HSS-a. Stjepan Radić je tijekom višegodišnje političke borbe izrastao u istinskog pučkog tribuna koji se i u Austro-Ugarskoj i u Kraljevini Jugoslaviji zauzimao za oživotvorenje hrvatske državne suverenosti beogradskog hegemonizma. Radićeve posljednje ispraćaje u Mirogojske arkade pretvorio se u novu, veliku manifestaciju hrvatstva u kojoj je sudjelovalo oko 300.000 ljudi. Tih dana sve su političke razlike nestale. Komunisti su pozivali u borbu protiv velikosrpske diktature za samostalnu Hrvatsku. Ante Pavelić, koji će poslije ustrojiti ustaški pokret, ustvrdio je da bi svako popuštanje Beogradu značilo izdaju Hrvatske. Suprotno očekivanju pokrovitelja atentata, HSS Radićevom smrću nije oslabio, već se iz stranačke, pučko-seljačke organizacije pretvorio u opće narodni hrvatski pokret. Borba za hrvatsku državnost nastavit će se raznim metodama, ovisno o ideološkom usmjeravanju pojedinih hrvatskih političkih skupina. Mrtvog Stjepana Radića pratio je usud mnogih hrvatskih velikana. Uzdizali bi ga, prekrivali velom šutnje, pa opet isticali i ponovno zaboravljali.